grazie. Danas vas vodimo kroz Melbourne. Vidim da je tu dobro. Moja Lala nam je u Melbourneu sa mnom i idemo na cugu. Došla i uskoro ošla. Idemo na cugu. Idemo sad na cugu gdje smo bile prije 5 godina. Sreća, pa ja inače imam amneziju, uvijek ali ovog se sjećam jer je ovaj tu pogled i ovaj kanal čudo. Ko guma od bicikla. Evo, ispratili smo Lalu i Filipa i nisam uspjela ništa snimat jer smo ih išli onak lijepo ispratiti i nije mi se faka dao nas otić. Tužna sam zato što su mi otišli i to je to. Aj, vidimo se. Uglavnom idem na Christmas party, se to zove ovdje, gdje ti šefica organizira za Božić cijelom timu neku večeru ili party ili tak neke, tak da vodim vas danas sa mnom.